Kako bi splitski poljud bio u što boljem stanju, vatreni treninge odrađuju na Dugopoljskom stadionu Hrvatskih vitezova. Danas su ih na treningu iznenadili veterani legendarne 4. gardijske brigade Pauci, koji su im uručili prigodne majice te posvećene krunice. Evo, upravo dolaze veterani 4. gardijske brigade iz Splita koji će sada reprezentativcima podijeliti poklone. Dakle, u tim vrećicama nalazi se majica sa logom 4. gardijske brigade, krunica koju su izradila djeca branitelja i jedna posebna poruka na kojoj piše hvala vam za sve dane ponosa i slave. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum.